Tradicionalno dan pobjede domovinske zahvalnosti u Belišću obilježen biciklijadom. Sudionici su vozili rutu od gradske uprave do spomenika poginulim braniteljima 107. brigade HV-a. Grad Belišće zajedno s turističkom zajednicom, evo biciklom do spomenika, na ovakav način odajemo pijetet dužni svima onima koji su nam omogućili, evo, da na današnji dan bude Hrvatska napokon slobodna. To je ono što je prethodilo i mirnoj reintegraciji i zasluga onima koji danas nose ovaj dan, a to su naši hrvatski branitelji. Među okupljenima i mladi. Upravo njima najvažnije je prenijeti što se događalo u Domovinskom ratu. Imaju priliku naučiti i zaista mi je drago vidjeti najmlađe među nama. Koliko se vama čini da mlađe to uopće zanima, da žele pitati nešto, i koliko bi se to moglo malo kroz školski sustav više uvesti? Zasigurno bi trebalo više poraditi na tome, jer mladi mislim da ne doživljavaju, međutim da je tu problem i na nama starijima koji ih trebamo podučiti, krećući od školskog sustava pa do samog onog u kući što možemo svako poraditi na tome. Iz gradske uprave u čestici građanima povodom današnjeg dana, među ostalim, istaknuli su kako zahvalnost izražavaju svim braniteljima i njihovim obiteljima na žrtvi koju su podnijeli u borbi za slobodu i neovisnost.